dio kada starozavjetni mudrac govori da je bezbožac onaj komu se čini da pravednik odlazi s ovog svijeta, da je kažnjen, ali on se vara, jer oni koji su u Božoj ruci, njima se ne događa nikakvo zlo. Važno je naglasiti da ove dvije dimenzije nisu samo postavljene u jednostavnom slijedu vremena, kao da bi pravi život započeo tek poslije smrti. U stvarnosti pravi život, život vječni, počinje u ovom svijetu, čak i unutar nesigurnosti povijesnih događaja. Život vječni počinje u mjeri u kojoj se mi otvorimo tajstvu Boga i prihvaćamo ga. Bog je gospodar života i u njemu živimo, i čemu se jesmo, kako je to rekao Sveti Pavao na Areopagu u Ateni. Bog je prava mudrost koja ne staje, on je vjerodostojno bogatstvo koje ne trune, sreća koje teče u njini srce svakog čovjeka. I na one koji su kršteni, jer krštenje je simbolično i stvarno ulaženje u smrt Kristovu i ujedno početak života Kristova i vlastita uskrsnuća. Mi smo kršteni, već smo umrli. Ne trebamo se dakle bojati smrti, ona je već iza nas. Dapače, već smo ušli u život vječni, već smo uskrsnuli s Kristom. Kako možemo to znati? Kako živjeti tu stvarnost koja je tako velika i nova, tako divna i neshvatljiva, da ju ne samo ne razumijemo, nego se niti ne trudimo dublje upoznati? A to je bitno u našoj